Evo ekipa da odigramo malo Medal of Honor, a let us out. Ovo je najteža misija, najgora. Ovu misiju nikad nisam volio da igrati. Zato jer... A koliko sam puta prošao ovu igricu, znam na pamet već di je koji. Snajper, ovdje su svi sa snajperima. Ovo treba baš znat na pamet, ne mreš inače proći. Jako zajebana igrica, misija, pogotovo kad igramo na medium. Jer do sad sam ovu misiju uvijek igral na easy. Ohoho. Aha, sam te našao. Znači, ova misija ih je prepuna. Sniper isto. Tu. Sad sam zaboravil gdje trebam ići. Trebam ići tu ili tam. Otkud me ovaj žvajzno? Ovo bo malo teže zadnje. Jebe ti mame. Jebem ti mater. Sad ja njega ne vidim, on mene vidi. Jebem ti igrati.
E, kak sam te našao. Frajer iz Šmajsera gađa bolje neg ja iz snajpa. Ovo je bilo smiješno. Dođi. A po kom ovaj gađa? Pa je sada bazooka, opa. Idemo dalje. Najgori dio smo prošli. Opa, ujev. Ne kužim uopće otkud je ovo sve došlo. Opa. Jebem ti, nakon vidio sam bio Demon Flash. I sad iz početka idem. Come with me, sir. The rest of the tank crew is holed up back here. Idu pičku materinu.
Di je ovaj doktor sad? Eltovi neki ovo ono ništa, a? Jebate. Sir, we'll cover you. Hey, the bitch, man. Come with me, sir. The rest of the tank crew is holed up back here. Do sad ovo nisam vidio u igrici nekoj. We're all ready to go, sir. Aha, dal mi je Hilton sad. Dobro. Znam već na pamet. Kako to da tu unutra ne jebe? Lo. Ne jebem ti materi prozor. Nije moguće da su ovi uspjeli riješiti nekog. Našao. Thank you.
Nigde nikog. Pa jebote. Nigde nikog, idemo mi dalje. Dosta je bilo za klanice s ovim tu. To smo htjeli. Dobro, nema nikog u ormaru za promjenu. Ops. Ovo vidite njega. Daleko. Aj dobro, baš smo to uspjeli riješiti. Nemoj jeba da me tak.
Oh. Konačno se počelo neke dešavati. E, sad će biti zanimljivo. E, sad ćemo se malo provozat. Vidi ga. BDI, je to common rail ili pumpa dizna? Ili ima dvomaseni zamašnjak? Jebe. To je to za epizodu, vidimo se u sljedećoj. Samo gas.